Ovisno o verziji, šasija s uspravljanjem na sva četiri kotača 4Control regulira stupanj zakretanja stražnih kotača. Pri malim brzinama stražni se kotači okreću u suprotnom smjeru od prednjih kako bi se povećala razina upravljivosti vozila i polumjer okretanja kotača. Pri većim se brzinama stražni kotači okreću u istom smjeru kao prednji kako bi se povećala stabilnost vozila.